Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj poradi mene, naći će ga. Ta što će koristiti čovjeku ako sam svijet stekne, a životu svojemu naudi? Ili što će čovjek dati u zamjenu za život svoj? Doći će doista sin čovječi u slavi oca svoga s anđelima svojim i tada će naplatiti svakomu po djelima njegovim. Zaista kaže vam, neki od ovdje nazočnih neće okusiti smrti dok ne vide sina čovječega gdje dolazi sa svojim kraljevstvom. Riječ Gospodnja. Sve veliko rađa se kroz umiranje samome sebi. Sve što je slobodno stiže daleko. I svako djelovanje ima smisao onda kad se uvidi da je dio veće cjeline. Ove tri misli, tri rečenice nekako mi se čine da izriču bit, identitet radja Marije, a možda i temelje našega života. Braći i sestre u Kristu i Mariji. Prije 37 godina u jednom malom mjestu na sjeveru Italije, u Erbi, rođena je još jedna radio postaja pod imenom Radio Marija. Rođena je s namjerom da širi Gospine poruke iz Međugorja. Krila to malom radiju da će 3 godine poslije čovjek koji će u Međugorju naći svoju duhovnu snagu pored teško bolesne žene koja će umrijeti godinu dana kasnije, gospodin Emanuele Ferrario. A kompletni identitet Radio Marije dat će treći čovjek, svećenik Don Livio Fanzaga, koji će u Međugorju također imati snažno iskustvo Boga. Stoga bismo mogli reći da se prije 10 godina, tada već kao oblikovana Izrela, Radio Marija vratila zemlji u kojoj je posijana, u Bosni i Hercegovini. Duboko vjerujemo da je i Radio Marija bila u Božijem naumu 25.6.1981. Njezin nastanak nije odluka neke institucije, nego nadahnuće neba. Rođena je u Marijinu srcu s nakanom da postane Marijin dar čitavoj crkvi, što će se i dogoditi u vremenu koje je uslijedilo. Danas je naime Radio Marija svjetska mreža radija za molitvu, mir i pomirenje s Bogom. I premda ju je Međugorje izvor, Radio Marija svoj identitet nije izgradila na privatnim porukama. Odlazeći na izvor crkve, javnu objavu Sveto pismo, Radio Marija na svom putu nikada nije, zahvaljujući tome, lutala. Oblikujući se kroz vrijeme, kao spužva, upija u sebe zdrav nauk crkve i njime svaki dan, 24 sata, hrani kućnu crkvu, obitelj. Cilj nam je svima isti, svakoj instituciji crkvenoj, približiti ljepotu uskrsloga Isusa koji se moli, objavljuje, podučava, nagovara, blagoslivlja, te liječi i danas. Radio Marija, dakle, ne zamjenjuje druge institucije u crkvi. Poput Marije, tihe službenice, ona donosi u kršćanske domove živu Božju riječ i tako od površnih kršćana stvara prave Isusove učenike.
kao i u cijelom svijetu, tako i u Bosni i Hercegovini, ona molitvom i svetom misom ujedinjuje sve katolike svijeta u veliku Božju obitelj koja slavi i moli Boga. Molitva mijenja svačiji život i život cijeloga naroda, a Radio Marija je škola molitve. Sa 80-ak radio postaja na svih 5 kontinenta, s gotovo 2000 repetitora širom svijeta, s vojskom volontera preko 25.000 i najmanje 30 milijuna svakodnevnih slušatelja, Radio Marija je ispružena ruka usmjerena prema svim ljudima dobre volje, a poglavito onima koji pate na tijelu ili duši, te osamljenima, starima, siromašnima, zatvorenicima, sa željom da ih osnaži u životnim poteškoćama i potakne da s povjerenjem gledaju u budućnost. Želja Radio Marije da svojim valovima, kao gospodnim plaštem, pokrije čitavu kuglu zemaljsku. Danas smo negdje na trećini puta. Hoćemo li doći do kraja? Hoćemo li u naumu uspjeti? Sve dok među djelatnicima Radio Marije bude oni koji su spremni umirati samom sebi, oni koji su pobijedili nepovjerenje i koji vjeruju da je njezina misija djelo Božije, dakle nečega većega, uklapa se u jedan širi Božji naum, Radio Marija će ići naprijed. Božja providnost, rad svih nas, djelatnika i suradnika i vaša potpora nose Radio Mariju do na kraj svijeta. Pomoću ovoga radija Gospa želi pripremiti i pratiti milijune srca do ispunjenja njezinoga plana koji započeo u Fatimi. Trijumfu njezina srca, a to je trijumf euharistijskog Isusa. Na kraju istaknimo 5 stupova na kojima stoji Radio Marija, ili mogli bismo ih nazvati i 5 bisera na njezinu plaštu. Prvi je usklađenost s naukom Crkve katoličke. Mi smo kanal za prinos svih karizmi katoličke crkve i poziva crkve da bude sakramen svijeta. Karizma Radio Marije su karizme crkve. Drugi stup, misijski duh. Pomažemo misionarima i nastavljamo tamo gdje su umorni od puta ili od nedostatka sila zastali navjestitelji evanđelja. Marijanska duhovnost. Poput Marije ponizne, ali hrabre službenice, te pod njezinim vodstvom i zaštitom, radimo tiho i jednostavno, ali uporno i odlučno, sa čvrstom odlukom da dođemo do kraja, a tada svijet više neće biti isti. Četvrti stup Radio Marije je povjerenje u providnost. Tko pobijedi sebe, zna kolika se snaga krije u povjerenju u Boga. Kao rijetko koja institucija u crkvi pa i u svijetu, Radio Marija živi samo od Božje providnosti, darova svojih slušatelja i našega zalaganja. Živimo svoje poslanje molijeći se praktički svaki dan, kruh naš svakdašnji daj nam danas. I zahvaljujući ovom stavu i oslonjenosti, danas smo već premrežili zemlju Isusovom radosnom viješću. Uspijevamo u toj misiji zahvaljujući našim suradnicima i volonterima. I volonterstvo je 5. naši stup. Radio Marija nije samo Marijin dar crkvi, već je i dar svakoga suradnika i volontera koji ponudi svoje vrijeme i vještine Gospi za njezin projekt. Marija je ona koja poziva svakoga slušatelja, volontera, suradnika i menadžera da bude dio projekta sa svojim talentima i darovima. Za ovih 10 godina veliku hvala dragom Bogu i Gospi, svjetskoj obitelji Radio Marije, suradnicima i volonterima Radio Marije, podupirateljima, svim djelatnicima, biskupima i svećenicima. Blago svima vama jer ste učinili nešto lijepo za Boga, Gospu i ljude. Amen.